Mario Bojić, Borna Simeon i Anto Tunjić hrabri su Brođani koji su, dovodeći svoj život u opasnost, spasili teško ozlijeđenu djevojku u prometnoj nezgodi. Krajem 2019. godine, vozeći sjevernom veznom cestom, naišli su na stravičan prizor automobila u plamenu i dimu. Bez razmišljanja se zaustavljaju i s pozivom hitnim službama prilaze gorućem automobilu s unesrećenom i ozlijeđenom djevojkom u nesvjesnom stanju. Teškom mukom u više pokušaja uspijevaju otvoriti vrata te u strašnim uvjetima uklanjaju druge prepreke i spašavaju unesrećenu djevojku, odnoseći je dalje od gorućeg vozila kojem prijeti eksplozija. U ovoj prometnoj nezgodi spašen je život teško ozlijeđenoj 22-godišnjoj djevojci do dolaska hitnih službi i pružanja liječničke pomoći. Kako bi zahvalili hrabrim i nesebičnim Brođanima koji su svoju ljudskost, požrtvovnost i hrabrost u spašavanju ljudskog života stavili ispred osobne dobrobiti i života, dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Štit Berislavića.